nadom i posebnom snagom. Poruka je ovog stožera, budimo bliži jedni drugima danas više nego ikad, upravo zato što smo razdvojeni. Obitelji se danas nisu mogle skupiti oko obiteljskog stola, okupiti u crkvi, no mogu se okupiti u srcima i mislima. Posebnu zahvalnost upućujemo svim ljudima koji na ovaj blagdan rade za dobrobit svih nas, brinu o bolesnima i nemoćnima, nastoje da život teče i u ovim okolnostima. Zato na poseban način želimo sretan Uskrs svim zdravstvenim i socijalnim radnicama i radnicima, policajkama i policajcima, svim pripadnicima i pripadnicama civilne zaštite, Hrvatske vatrogasne zajednice, Hrvatske gorske službe spašavanja, Državnog inspektorata, oružanih snaga, zaštitarskih službi, svima vama u medijima i svima koji ostalima koji danas diljem Hrvatske pomažu i brinu o sigurnosti i zdravlju naših ljudi. Sad molim kolegu Beroša da nas upozna sa najnovijim podacima. Izvolite. Želim vam dobar dan. Drage građanke i građani Republike Hrvatske, želim sretan Uskrs svima onima koji slave. Zahvaljujem još jednom na zajedništvu i disciplini koju pokazujete i jedino tako u ovim trenucima možemo pobijediti ovu epidemiju. Želio bih da ovaj najveći katolički blagdan proslavimo uz poticaj da zaštitimo živote nas samih, ali na taj način štitimo i živote drugih. U proteklih 24 sata u Republici Hrvatskoj imamo 66 novodetektiranih bolesnika od COVID-19, što daje ukupan broj od 1600 bolesnika na današnji dan u Republici Hrvatskoj. Učinjeno je 16.381 testiranje, od čega 690 u zadnja 24 sata, što daje postotak pozitivnih od 9,77%. Nažalost, od jučer imamo dva preminula bolesnika u Klinici za infektivne bolesti u Zagrebu i to su bolesnici muškog i ženskog spola 66 i 70 godina koji su svi kronični bolesnici. Što daje, dakle, ukupan broj preminulih od 23. Na respiratoru imamo 34 bolesnika, dva su nova u bolnici u Koprivnici. Hospitaliziranih imamo ukupno 367, što je 10 više u odnosu na jučer. Oporavljeni, odnosno otpušteni iz bolnice, su 15 više u odnosu na jučer, znači ukupno 256, a kod kuće imamo 35 novih ozdravljenih, što daje broj od ukupno 117, znači oporavljenih u ovom trenutku u Republici Hrvatskoj imamo 373. U ovom trenutku su to podaci koji su na našem portalu objavljeni i dostupni. Ono što sam još želio reći, da s mog osobnog stajališta smo jutros dobili gotovo najljepši dar koji nam je stigao iz Kine, eto baš na Uskrs. Riječ je o 60 tona zaštitne opreme, ukupnoj vrijednosti od 5.950.000 dolara, uključujući i transport, koje posredstvom najviših političkih vlasti Republike Hrvatske i Kine dopremljena u Republiku Hrvatsku. Let je bio direktno iz Šangaja i samo je prvi u jednom nizu od 6 ili 7 letova koji će se u sljedećem periodu ostvariti. S obzirom da je zaštitna oprema gotovo najdragocjenija roba s obzirom na ovu epidemiju, izrazito smo ponosni što smo ovako kvalitetno i transparentno uspjeli dobiti zaštitnu opremu koja je bitna svim zdravstvenim djelatnicima, isto tako svim onim javnim službama koje djeluju u okviru stožera civilne zaštite i susreću se sa korona pozitivnim bolesnicima. Treba reći da osim kupljene robe,
određena državna kineska kompanija Sinopharm je dala određenu donaciju u Republici Hrvatskoj, na čemu im se iznimno zahvaljujemo, a isto tako hrvatska dijaspora u Kini dala je donaciju za Hrvatski crveni križ koja je također došla ovim avionom. Dakle, na ovaj način je osiguran lanac nabave i opskrbe zaštitom opremom za koji se nadamo da neće trebati trajati predugo, a ono što treba stalno ponavljati je da najvećim dijelom koliko dugo će trajati ovisi o ponašanju nas samih. Eto, za sada toliko. Izvolite, možete postavljati pitanja. Ivan Skorin, RTL. Nastavno na situaciju u Splitu, jutros pitanje za ministra Božinovića, dakle svećenik usprkos preporukama i prethodnoj prekršajnoj prijavi, siguran sam da ste upoznati što se dogodilo i kako se odvilo, kako je policija sada dalje reagirala, imali novih sankcija i zašto policija, budući da je to bilo najavljeno okupljanje, nije već u startu bila tamo danas ujutro u 10? Ja bih kazao da upute epidemiologa sve ove dane su više nego jasne. Koliko god svima nama one teško padale, pa i naravno i na najveći kršćanski blagdan Uskrs. Toliko ljudi se odreklo susreta sa svojim obiteljima, dolaska u domovinu, odlaska u crkvu. Međutim, našli su način, velika većina, da proslave Uskrs i sačuvaju zdravlje i živote svih svojih najdražih i svojih sugrađana. Tako je u Hrvatskoj, tako je u cijelom svijetu, tako je u cijeloj kršćanskoj crkvi. Oni koji za to nemaju razumijevanje, suočavaju se prije svega sa svojom ljudskom savješću. Što se tiče napada na novinarku, njega najoštrije osuđujemo. Napadnuta je u crkvi na najveći kršćanski blagdan samo zato što je pokušala raditi svoj posao. Policija u konkretnom slučaju radi u dva smjera. Prvo je kršenje odluke, o čemu će se izvijestiti stožer civilne zaštite na razini županije, nadležni inspektorat kao i Splitsko-makarska nadbiskupija. Drugi pravac djelovanja policije, kriminalističko istraživanje oko događaja u kojem su uhićena dvojica muškaraca oko ovog događaja u kojem je ozlijeđena novinarka. Ozljede još nisu potpuno kvalificirane, oni se nalaze na kriminalističkom istraživanju za kazneno djelo prisile prema osobi koja obavlja poslove od javnog interesa ili je u javnoj službi i za oštećenje tuđe stvari. Što se tiče ovog dijela pitanja oko prevencije, ja sam razgovarao sa prvim čovjekom policijske uprave Splitsko-dalmatinske u ovom trenutku i on mi je kazao da nakon onog prvog događaja je bilo već nekoliko dana se situacija smirila. Policija nije imala informaciju, odnosno dojavu da će u 10 sati se organizirati tako nešto. Međutim, razgovarao sam i sa načelnikom civilne zaštite, stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije i od njega tražio, s obzirom na sve što znamo oko ponašanja vezanog za tu crkvu, da u buduće organizira službe kako bi se tamo spriječilo okupljanje na način, na isti način kao kad imamo dojave o povećanom okupljanju ljudi na nekim drugim javnim mjestima. Tako da moje očekivanje je da se ovako nešto neće ponoviti, a što se tiče policije, ona će u konkretnom slučaju, s obzirom na kriminalistička istraživanja koja se provode, svoj dio posla odraditi.
kaže Martina Bolšec, Oblak Nova TV. Za gospodina Capaka, stanje u domovima umirovljenika, od ovog broja zaraženih postoji li nekakva nova situacija koja je posebno alarmantna negdje? I molim vas samo za sve domove u Hrvatskoj, znači to je Koprivnica, Dubrovnik, Ploče, ne znam je li još neki ili se pojavio neki novi? Hvala vam lijepa, sretan Uskrs svima. Dakle, već je javnosti poznata ova situacija u Splitu. U ovome trenutku u Splitu se priprema preseljenje većeg dijela štićenika doma u Vukovarskoj u zdravstvenu ustanovu u Makarskoj i priprema se dolazak djelatnika koji će zamijeniti postojeće djelatnike koji su pozitivni ili su u samoizolaciji. U Splitu imamo još dom u Segetu, Seget Vranjic, gdje imamo jednog štićenika pozitivnog. Uzimaju se brisevi, profilira se i osoblje i štićenici. U Makarskoj je bilo nekoliko dojava oko temperature štićenika i uzeti su brisevi, još uvijek su u obradi, dakle rezultate ne znamo. I u Dicmu također je bilo dojava o febrilitetu štićenika koji se u ovom trenutku obrađuje. Što se tiče Ploča, to je jedan manji obiteljski dom u kojem je bilo 12 štićenika, svi su pozitivni i od 6 djelatnika 4 su pozitivni, uključujući ravnateljicu. Dakle, to je, ta situacija je epidemiološki pod kontrolom, oni su izmješteni i na liječenju su. U Dubrovniku u domu imamo 88 štićenika, jedan je pozitivan od njih i jučer tijekom dana su uzeti brisevi od djelatnika i od štićenika i u ovome trenutku mogu reći da od tih briseva koji su došli negdje oko 16:30 sati ćemo imati preciznu sliku oko toga koliko je štićenika i koliko je djelatnika eventualno pozitivno. Tamo ima vrlo mali broj ljudi koji imaju neke simptome koje mogu ličiti na koronavirusnu infekciju, tako da evo nada i ravnatelja Županijskog zavoda za javno zdravstvo i moja i svih nas je da će taj broj pozitivnih biti mali. Imamo još dom u Koprivnici za koji sam izvijestio jučer da osim onog prvog štićenika koji je pozitivan, sada imamo i jednog zaposlenika i još jednog štićenika koji su se jučer vratili iz bolnice također pozitivni. Epidemiološki je situacija pod kontrolom. Hvala lijepo. Može još za ministra Beroša, rekli ste oprema koja je stigla, novčano koliko je ona vrijedna, što ona zapravo konkretno znači za možda pojedinog zdravstvenog djelatnika, koliko dugo to može trajati i jeste li upoznati sa situacijom na Mljetu gdje vatrogasci kažu s obzirom da će im se plaće rezati, nezadovoljni su s time jer kažu oni obavljaju druge dijelove posla, ne samo ove vatrogasne, kako to riješiti? Je, hvala vam. Pa rekao sam već da je ovaj kontingent, odnosno transport avionom u iznosu od 5 milijuna 950 tisuća kuna, koji uključuje transport avionom, dolara, koji uključuje transport od Šangaja do Zagreba. Ovo će biti jedan od 6 ili 7 takvih aviona koji će redovito doljetati u Zagrebačku zračnu luku. Ta oprema predstavlja naravno i rezultate napora hrvatskih vlasti da u dogovoru sa kineskim političkim vlastima osiguramo adekvatnu i što je najbitnije kontinuiranu dopremu zaštitne opreme, jer kao što znate u borbi protiv ove epidemije ne samo zdravstveni djelatnici, zdravstveni radnici, nego svi oni koji dolaze u kontakt sa eventualno pozitivnim COVID-19 bolesnicima moraju imati zaštitnu opremu i ona je garancija njihove sigurnosti i adekvatnog obavljanja posla. Kao što sam od početka rekao, u Republici Hrvatskoj prije početka ove ugroze nitko, a ne samo u Republici Hrvatskoj nego ni na svijetu, nije razmišljao o zaštitnoj opremi. Mi smo imali zaštitne opreme u robnim rezervama velike količine i ono što sam mogao kao ministar zdravstva jedino napraviti je da sam u ime ministarstva
zdravstva rezervirao sve te količine za zdravstvene radnike. Srećom te količine uz one donacije koje smo dobili na početku i opet uz trud hrvatske vlade su bile dostatne da imamo dovoljno zaštitne opreme, a ovo sada što se događa je garancija da će u buduće zaštitne opreme biti više nego što je to potrebno, ali ponavljam, svi skupa se možemo jedino nadati da ova ugroza neće trajati predugo, jer u tom smislu možemo govoriti o dugom vremenskom periodu. Međutim, što je najvažnije, na nama je svima i možemo utjecati na vrijeme trajanja ove ugroze, stoga ponašamo se odgovorno i eto, i na taj način spriječimo da bude potreba za zaštitnom opremom ekstremna i jako, jako duga. Hvala. Pretpostavljam da je ovo pitanje odgovor kolega Beroš preskočio, jer nije vezan za zdravstveni sustav. Dakle, ja sam razgovarao sa glavnim vatrogasnim zapovjednikom oko te situacije u Mljetu. U Mljetu je javna vatrogasna postrojba, što znači da se financira iz državnog proračuna, i glavni vatrogasni zapovjednik me izvijestio da će poslati nadzor dolje koji će utvrditi o čemu se tu zapravo radi. Međutim, ukoliko je pitanje da lokalna vlast donosi odluku o tome da se spuste plaće nekome koga financira središnja vlast, odnosno državni proračun, to je samo po sebi nemoguće. Inače bih samo dodao, kad govorimo o tim zalihama zaštitne opreme na početku, da je Ravnateljstvo civilne zaštite također imalo velike količine te zaštitne opreme, prije svega maski, ali i drugih dijelova, tako da nam je to pomoglo, naravno, u ovoj situaciji kad je u jednom trenutku se zapravo cijeli svijet našao pred jednom enigmom kako osigurati svim službama dovoljnu količinu opreme u situaciji proglašene globalne pandemije. Ravnateljstvo civilne zaštite osiguralo da se i ostale službe, dakle ne samo zdravstvene, tu su u prvom redu policijski službenici, ali i državni inspektorat i druge žurne službe imaju u toj mjeri dovoljno opreme koliko je bilo moguće, ali kao što je kazao kolega Beroš, u ovom trenutku i u danima i u svim ovim dodatnim letovima koji su već planirani iz Kine, mislim da nećemo više doći u situaciju da bilo što nedostaje. Nije ni do sad, ali sigurno da je moglo biti bolje. Marius Capak, možete nam reći, nismo spominjali ih par dana, te brojke oko zdravstvenih djelatnika zaraženih, imate sada, je li se taj broj povećao, smanjio zadnjih dana? Pa taj broj se malo povećava. Danas imamo dva nova zdravstvena djelatnika od jučer. Ukupno 212 zdravstvenih djelatnika je pozitivnih. Tehničari, sestre 101. Magistri farmacije i biokemije 11. Administracija u zdravstvenom sustavu 11, stomatolozi 14, doktori medicine 75. Dakle, u zdravstvenih djelatnika se 660 nalazi u samoizolaciji, od čega 341 medicinska sestra i 156 doktora medicine. Evo, za ministra Božinovića, vidjeli smo jučer slučaj u Vinkovcima gdje su ljudi se na neki način imali okršaj s policajcima jer su ih htjeli upozoriti da se ne trebaju okupljati. Očekujete li da će danas, obzirom da je blagdan, možda biti više takvih okupljanja, i provodi li policija shodno tome nekakve jače nadzore danas? I policija i sve operativne snage civilne zaštite su na terenu. Zato smo im se posebno i obratili na početku ove konferencije, zbog toga što rade. Ono što možemo primijetiti iz izvješća za današnji dan, manje je ljudi vani, manje je ljudi na javnim mjestima. Ono što mogu generalno reći, što je velika istina, najveći dio naših građana se ponaša sukladno uputama, mjerama koje su propisane,
incidenata ima, kao što je i taj jučer u Vinkovcima. Ja imam svaki dan listu određenih incidenata, međutim to nije brojka koja bi nas trebala zabrinjavati. Ono što mene najviše zabrinjava, to je da još uvijek postoje ljudi koji ne razumiju da time što krše mjere ne pokazuju svoju hrabrost, već ugrožavaju druge. I to je nešto na što će im se stalno ukazivati od strane i policije i svih drugih službi na neprihvatljivost takvog ponašanja. S obzirom da tržnice i trgovine danas ne rade, smanjen je broj nadzora objekata. U protekla 24 sata izvršeno je nešto više od 800 nadzora, manje je, dakle, dan prije bilo oko 2600. I mogu reći da prema izvješćima lokalnih stožera civilne zaštite mjere se uglavnom poštuju. Tamo gdje se vidi da se ne poštuju, onda se ukaže i to se na licu mjesta intervenira i popravi stanje. Ukoliko se nešto ponovi, bilo je i takvih slučajeva, onda se neki od prodavača zapravo onemogući im se da dalje rade, prije svega kad govorimo o tržnicama. Dakle, situacija je i teška, međutim, kao što smo više puta kazali, mi u svemu ovome možemo uspjeti jedino zajedno, a da bi uspjeli zajedno, onda sve ono što mi govorimo mora postati, ja bih kazao, na neki način refleks ponašanja svakog hrvatskog građanina, i mislim da Hrvatska tu polaže ispit. Evo. Nastavno na situaciju sa karlovačkim stožerom, hoće li ići neka odluka od vaše strane prema svim stožerima da se svi testiraju bez obzira na simptome, i tko se od vas redovno testira unutar vašeg stožera, a tko se uopće ne testira? Dakle, ovo što se dogodilo u karlovačkom stožeru, to je jedna incidentna situacija, dakle, da se dogodilo da je pozitivna osoba prisustvovala sastanku. Vidit ćemo sad kako će biti situacija sa njihovim profiliranjem. Ja ne smatram i mislim da prema broju stožera i prema broju ljudi koji u Hrvatskoj sudjeluje, da su stožeri posebno rizično mjesto za stjecanje infekcije koronavirusom. Što se tiče nas ovdje u stožeru, koliko ja znam, nitko se nije testirao. A hoće biti odluka da se testiraju ljudi u stožerima županijskim? Pa rekao sam vam da po našoj procjeni u ovom trenutku to nije povišen rizik, znači neće ići odluka da se testiraju, ali to ne znači da za nekoliko dana, ako se situacija promijeni, mi nećemo ponovo razmatrati da li treba neka odluka i da li treba testirati ili ne. Evo. Hvala vam lijepa i vidimo se sutra.